Pogledajte ovu masovnu razuzdanu zabavu. Tu su profesionalni DJ te ekipa s kamerom kako bi zabilježila ludilo. Zbog mase ljudi zabava se pretvorila u kaos. Ovo su pak prizori iz Denvera. Uprava zgrade u blizini sveučilišta Kolorada odlučila je organizirati zabavu povodom početka školske godine. Na zabavi se pojavilo najmanje 2000 ljudi. Razlog? Zabava je oglašena na Facebooku. Prošlog mjeseca u Hollywoodu jedan DJ objavio je zabavu na Twitteru. Odazvalo se gotovo stotinu tisuća ljudi. Skoro je došlo do uličnih nemira, a policija je ispaljivala gumene metke kako bi primirila masu. Pouka je da zabave ne treba javno oglašavati na društvenim medijima, već samo za one prijatelje u čijem društvu doista i želite biti. Što se Amerike tiče, u posljednje vrijeme policija je počela pretraživati društvene internet sajtove kako bi se uočio problem prije nego li se i pojavi. I posljednja informacija, jednoj djevojci u Australiji povodom njenog 16. rođendana na zabavu se prijavilo više od stotinu tisuća ljudi. Zabava je otkazana.